Poštovani gledatelji Večernjeg TV, s nama danas je na Zoom kolu jedan jedini Darko Rundek, koji je ove godine nominiran u kategoriji glazbenika godine za Večernjakovu ružu i ovim putem ga pozdravljamo i čestitamo. Pozdrav Darko. Hvala lijepo, jako mi je drago. I drago je i nama, pa evo odmah prvo pitanje je zapravo kakva je bila reakcija na nominaciju za Večernjakovu ružu u kategoriji glazbenika godine s obzirom kako je bila glazbena godina? Pa ja sam se iznenadio, moram priznati, ali mislim, a do duše, zašto je taj album koji mislim da je lijep, da je zaslužio pažnju, tako da, ali mi smo naravno puno nastupali ni na televizijama, ni po ovim video koncertima, tako da, mislim, meni je drago, malo sam se iznenadio, ali mi je drago. Pa evo, drago nam je čuti takve reakcije, s obzirom da to je nagrada publike, a vi ste višestruki osvajač Porina, što je nagrada struke. Kako onda gledate na tu težinu tih nagrada? Nagrada struke u suprotstavljanju nagradama publike koju će dodijeliti Večernjakovi čitatelji, možda baš upravo vama. Kako vam to odiše? Pa meni svaka nagrada je draga, bila od publike ili od struke, a naravno da ona od publike ima poseban značaj, jer ima više publike nego kritičara. A što je obilježilo stvaranje EP-a Brisani prostor? Koji je album, odnosno EP koji je izašao u prosincu prošle godine? Dakle, Brisani prostor je dvostruki EP, zapravo. Album razdvojen u dva dijela i na dva CD-a. Što ga obilježilo? Pa obilježilo, mislim, obilježilo ga je neko kreativno... jedan sretan kreativni susret sa tim ljudima koji čine ekipu, i onda je iz toga proizašlo puno, čini mi se, lijepih, zanimljivih, svježih, toplih stvari koje su stvorili taj album. Pa evo, ja ću se onda i osvrnuti i na prošlu godinu koja je protekla, jednostavno još uvijek protječe, evo i ova 2021. u odjeku pandemije COVID-19, ona nije bila naklonjena baš glazbenicima u pogledu toga smiju li ili mogu li uopće nastupati. A kako vi zamišljate da će biti ova godina? Hoće li ona biti naklonjenija ako mjere krenu popuštati, ako se uspije zapravo doći do nekog optimalnog broja procijepljenih i kako gledate na tu budućnost glazbene industrije? A vidjet ćemo, da. Mislim, ja se nadam, kao što se svi nadaju, da ćemo moći ponovo svirati kao što smo svirali nekad. To je vjerojatno kontekst, generalno neće biti baš isti kao što je bio, ali ako ovi uspiju naštancati dovoljno tih vakcina, mogli bi se izvući nekako do ljeta, valjda. Eto, ljeta bi bilo zgodno ponovo vidjeti i vas i ekipu. Gdje ste zadnji put nastupali i kako je to izgledalo? A zadnji put, meni se čini da je to bilo na Rabu. U kampu Zidine na Rabu. I to je bilo ludo, to je bilo super. Nekako kada smo osjećali da nam je to zadnji koncert, da dugo nećemo svirati, svirali smo sve što smo znali, da smo svirali, nema, 3 sata, ono. Razvalili smo. Pa vjerujem da je zapravo i zato bila tada i prilika. I evo na zadnja dva pitanja smo, tako da odnose se upravo na to, na dodjelu same Večernjakove ruže. Prvo je, ako dobijete i osvojite Večernjakovu ružu u kategoriji glazbenika godine, gdje će ona stajati kao statua? U vazi. Ona, pretpostavljam, još uvijek se ne zna, možda bude i staklena, ali vidit ćemo, u svakom slučaju spremite na negdje na sigurno. I naravno, moje zadnje pitanje bilo bi koga ćete pojesti na dodjelu Večernjakove ruže ako nam epidemiološke prilike to dozvole? Pa ne samo epidemiološke, nego ako uopće budem u Zagrebu i u Hrvatskoj u tom vremenu, kao što recimo ovaj čas nisam, pojesti Sandu, svoju životnu i umjetničku partnericu. Eto, drago nam je zbog toga, iščekujemo vas, nadamo se da ćemo se sresti u povoljnim epidemiološkim prilikama, evo, na ovim prostorima. Zahvaljujem na ovom razgovoru i sada ću pozdraviti sve gledatelje Večernjeg TV i samo im reći da glase za svoje favorite u Večernjak, za dodjelu Večernjakove ruže. Hvala vam puno. Doviđenja. Molim, Bog.